Projekt pod nazivom Hrvatska pliva stigao je i u Pulu. Na gradskom bazenu pod pokroviteljstvom plivačkog kluba Arena održano je prvo testiranje u plivanju školske djece prvog i drugog razreda. Pogledajmo kako je bilo. Projekt Hrvatska pliva provodi se već 7. Godinu za redom po programu koji je izrađen u suradnji sa Hrvatskim plivačkim savezom, a biti će na snazi sve do prosinca. U Puli ovaj će projekt obuhvatiti 1200 djece iz prvih i drugih razreda osnovnih škola iz Fažane, Vodnjana i Pule, a verificiran je od strane Ministarstva turizma i sporta. Cilj ovoga projekta je testirati što više školske djece kroz 2,5 tjedna. Testiramo djecu na način da oni ili uđu u vodu uz pomoć trenera ili samostalno skoče u vodu i moraju isplivati 25 ili više metara. Onaj tko ispliva 25 metara smatra se nesigurnim plivačem i on ne ulazi u program, no međutim otvorena mu je mogućnost da se priključi u neki od plivačkih klubova, a onaj tko ne ispliva 25 metara, on ulazi u program obuke neplivača koji traje 18 sati. Testiranja su već počela, koliko ste zadovoljni? Pa jako smo zadovoljni, prije svega odazivom djece i učiteljica, škole nam dolaze po već utvrđenom rasporedu, kroz taj sustav treniranja prođe oko 1200 djece, a oko 150 njih do 200 uđe u program obuke neplivača. Jednom kad su ušli u vaš program, onda što slijedi? Nakon toga slijedi program od 20 sati obuke, gdje se oni uče osnovnim tehnikama plivanja, ali ono što je najbitnije i što slijedi prvo, a to je održavanje na vodi, disanje pod vodom, gledanje pod vodom, bitna je sigurnost na vodi. Cilj ovoga projekta je popularizacija plivanja kao sporta i smanjiti broj neplivača te uklopiti sport kao sastavni dio života djece i njihovog zdravlja. Zabrinjavajući su podaci da u Istri čak 30% djece ne zna plivati, a u Hrvatskoj između 40 i 70% djece su neplivači. Sam trenutno ovdje na bazenu kao koordinator ili asistent inače na treninzima s djecom, dakle preslačimo ih, sušimo ih, dovodimo ih do malog bazena i brinemo se da dođu sigurni, suhi i čisti do roditelja. Evo to je. Evo danas se provodi jedno testiranje, evo čemu se radi? Djeca se testiraju, znači to je projekt koji se zove Znamo plivati, a radi se o tome da testiramo osnovnoškolce, prvi i drugi razred svih osnovnih škola u Puli, na način da dođu ovdje sa svojim učiteljicama i onda plivaju u velikom bazenu. Dakle, gledamo kako ulaze u vodu, koliko znaju plivati, koliko metara mogu plivati, sve to bilježimo i eto, donosimo zaključak o plivačima malim. Evo, vidimo neke prve rezultate, koliko ste zadovoljni rezultatima djeca? Pa, zapravo jako dobro plivaju. I puno je više plivača nego ne plivača, što je odlična vijest, tako da super, jako dobro. A djeca kako su zadovoljna, kako su prihvatila oni rezultate? Pa njima je ovo izvrsno, oni dođu i presretni su što su na bazenu, neki su tu i prvi put pa se vidi oduševljenje, ali evo, mislim da sva djeca vole vodu više manje, tako da plivanje im je najnormalnije i najdraža aktivnost, ja bih rekla čak. Kakve rezultate ste zapisali danas, evo, o čemu se točno radi? Pa evo, zapisali smo znači način na koji djeca ulaze u vodu i koliko isplivaju metara u ovom velikom bazenu, znači jednu dužinu. Pitali smo djecu kako su se snašla na samom testiranju. Sad je ko najbolje pliva, pa je test. A kakav si ti plivač, što misliš? Dobar. Dobar, si se već testirao? Da. I? Dobro je. Si zadovoljan? Da. Voliš plivati? Da. Kako to? Zašto voliš plivati? Što ti se najviše sviđa u plivanju? Znači, najviše mi se u plivanju sviđa to što jako dobro moramo učiti i čak i ako nešto malo pogriješimo, moramo opet probati. I to što je jako dugo traje i volim skakati. Ukoliko dijete prilikom testiranja otpliva manje od 25 metara, smatrat će se slabim plivačem. Svoj djeci koja se pokažu neplivačima ili slabim plivačima omogućit će se besplatna obuka tijekom listopada, studenog pa se do sredine prosinca. Program će provoditi Arenini iskusni treneri Zvijezdana, Sanjin, Stefani i Ana. Djeca koja su zadovoljila testiranje utiče u program Hrvatska pliva, biti će svrstani u više grupa po 10 djece, a treninzi će se provoditi po 2 sata tjedno.